Malo tko od vjernika u Slavonskom Brodu nije čuo za sestru Uršulinku Ljiljanu Radošević. Poznati glas iz radijskih religijskih emisija, uvijek nasmijana sestra iz Brodske župe Gospe Brze pomoći, omiljena vjeroučiteljica generacijama i generacijama djece i mladih. Veliki dio njezinog života vezan je upravo za Slavonski Brod. Prvi puta sam došla u Brod 1996. I onda sam bila do 2011. Znači 15 punih godina, pa sam onda bila u Varaždinu, tamo u našem duhovnom centru. Vodila sam naš duhovni centar, tamo se otvorila škola i onda su me ponovo ovdje premjestili 2017. godine. Zaista jedna topla, ugodna osoba i zaista se vidi da je gospodinova u punom smislu riječi i evo nekako za moju djecu se puno znači. Puno znači taj nekakav i duhovni odgoj, osim onoga što dobiju kroz školu, kroz obrazovanje, kroz nas roditelje. O meni osobno je to poprilično važno, je taj aktivni život u župi. Maja je danas velika pomoć sestri Ljiljani. Povremeno i čitam na svetoj misi i evo tako kako časna kaže u Isusovim sobaricama sam. Čistimo, jel da, prostorije, crkvu i katehetski centar. Sestra Ljiljana rođena je u Prnjavoru Čuntičkom kod Petrinje. Poziv za služenje gospodinu osjetila je u ranoj mladosti. Prelijep je taj put, znate, kojeg se hoda tako s Isusom i za ljude, živjeti s Isusom za ljude, to je prelijepo. Diplomirala je 1975. Nakon toga završila i postdiplomski studij iz teologije. Iako je dugo boravila u Zagrebu, Varaždinu i drugim mjestima, priznaje, Brođani zauzimaju posebno mjesto. Ta široka duša, to nešto, tako se s ljudima, svi se na ulici pozdravljaju, sa svakim možeš pričati, toplina jedna i ne znam, svaki čovjek mi je postao tako drag baš tu u Brodu. Mala crkva, iako je prostorno mala, danas privlači hodočasnike iz raznih krajeva. Svjedoči tome i sestra Ljiljana pred kipom Gospe Brze pomoći, mnogi dolaze tražiti utjehu, moliti, zahvaljivati. Tu se događaju velika čuda, odnosno ona mala čuda, ali za ljude su velika. Sestra Ljiljana danas je mnogima duhovni uzor. Svojim neodoljivim optimizmom uljepšava svakodnevicu brojnim vjernicima. U vremenima kada nas pritišće i pandemija i kriza, treba uvijek imati, kaže, zahvalnost za dar života te sve ono lijepo što nas okružuje. Zašto se čovjek ne bi radovao onom što ima? I da ne misli sad šta bi još treba. Pa dobro, doći će i to ako ti je to potrebno. Ne. Tako da mislim, makar je to i bolesti, smrti se događaju, tako ta pandemija je toliko ljude nekako neki strah tjera. Ali ako ti živiš onako s Bogom i vjeruješ, Bože, pa toliko je toga se događalo do ovog našeg vremena. I ti si uvijek pobjeđivao. Pa tako ćeš i sada. I nikada ne treba zaboraviti, kaže, na zahvalnost i razumijevanje. Ovi jadni ljudi već su se prenapregli u tim bolnicama i sestre medicinske i liječnici i sve to. Pa idemo malo više razumijevanja imati za te ljude. Dobro je kad dođu pa im zapjevaju, pa im zaplješću. Pa to treba. To treba i mislim da bi puno lakše prevladali sve te takve poteškoće, da jedni druge priznajemo ono što činimo, svatko na svome mjestu. A najveća radost njezinog života, kaže sestra Ljiljana, je to što sam ljudima mogla pokazati put do Isusa. Kad danas gledam te mlade obitelji, to su učenici kojima sam imala vjeronauk i u gimnaziji i u obrtničkoj, i kad oni kažu, sestro, što ste nas naučili moliti, što ste nas naučili to da je Isus taj temelj svega, to od toga mi danas živimo, to mi je najljepše. Tu sreću širi i danas na vjernike svih generacija, a njezin red sestara Uršulinki u Slavonski Brod došao je u siječnju 1957. prije točno 65 godina. Sa sobom su donijele ikonu Gospe Brze pomoći, a umjetnica Alojzija Ulman 2 godine kasnije izradila je i bijeli kip majke s djetetom, pred kojim se danas dolaze moliti vjernici iz cijele Hrvatske i susjednih zemalja.